Ove godine imamo 70 studenata koji su ostvarili mogućnost dobivanja gradske stipendije. €77.400 ukupni iznos za studentske stipendije. Od toga, znači ako gledamo raščlambu, €90 mjesečno isplaćuje se onim studentima koji studiraju na području Varaždinske i Međimurske županije i €120 isplaćujemo mjesečno onim studentima koji studiraju na području Zagrebačke županije i dalje, znači na području čitave Republike Hrvatske. Čestitam svima koji su zadovoljili uvjete, s obzirom da mi unazad nekoliko godina dajemo svim studentima stipendije bez obzira koje fakultete upisuju. Bitne su jedino ocjene, tako da više manje oni prije praktički same predaje dokumentacije već mogu se izračunati da li imaju mogućnost dobiti stipendiju ili nemaju.